Mislim da svaki vrt ima svoju priču. Cvjetovi koji se mijenjaju iz dana u dan, plodovi koji polako sazrijevaju i oni sitni trenuci koje čovjek primijeti tek kada malo uspori. Koliko god planirali, priroda nas uvijek podsjeti da će na kraju ipak biti onako kako ona odluči. Ponekad donese svježinu, dane u kući i dobro mi došli u novi vlog. Moje ime je Đedemina i nadam se da ćete uživati. Nakon nekoliko sunčanih dana činilo se da će i ovo jutro biti sasvim obično, ali vrijeme je imalo neke svoje planove. Kiša je počela padati baš ozbiljno i za kratko vrijeme cijeli vrt je dobio sasvim drugačiji izgled. Danas smo planirali malo druženje napolju sa našim prijateljima, međutim kiša je bila glavni organizator, pa smo plan samo preselili u kuću. Uvijek pronađi nešto što čeka da bude. Vrati stvari koje pripadaju i kuća ponovno dobije. Dok je Armin bio zadužen za roštilj, ja sam iskoristila priliku da malo prošetam vrtom. Volim vrt i kada sija sunce, ali ima nešto posebno i u ovakvim danima. Poslije kiše sve izgleda nekako svježije. Cvijeće kao da još više dođe do izražaja, posebno hortenzije. Njih mi najčešće spominjete u komentarima i skoro uvijek dobijem isto pitanje kako uspijevaju ovako cvjetati i kako imaju ovu plavu boju. Ove dvije koje vidite kod roštilja i uz ogradu zapravo su moje prve hortenzije. Prije otprilike 10 godina dobila sam malu grančicu sa korijenom od naše drage komšinice Mirele iz Tulovića. Iz te jedne grančice nastale su gotovo sve hortenzije koje danas imamo u vrtu u ove 4 godine. Prve dvije su rasle u našem starom vrtu gdje gotovo nikada nismo imali problema sa kasnim mrazevima, ali kada smo se preselili ovdje, dočekali su nas potpuno drugačiji uslovi. Prvih godina mraz je znao uništiti cvjetne grane, a i ja sam ih malo namučila jer sam ih dijelila i razmnožavala po vrtu. Tek posljednje 2 godine hortenzije su počele pokazivati svoj puni potencijal.
Ovaj red rozih hortenzija ovdje je tek drugu sezonu i baš me raduje što su se lijepo primile. Svake jeseni zaštitimo cvjetne grane kako ih mraz ne bi oštetio. Ako pratite moje jesenje vlogove, vjerovatno ste već vidjeli kako to radimo. A što se tiče plave boje, tu nema nikakve velike tajne. Prije nekoliko godina oko ovih hortenzija pobola sam dosta starih eksera, a povremeno i zalijem i talogom od kafe. Na boju hortenzija najviše utiče kiselost zemljišta, pa se upravo zbog toga mogu prirodno mijenjati od roze do različitih nijansi plave. Mnogi od vas znaju da sam po struci cvjećar-vrtlar. To je zanimanje koje sam sasvim slučajno završila i danas mnogo volim. Pa uvijek pronađem nešto novo za naučiti. Redovno pratim kanal Cvetni pozdrav gospodina Dragana Sajića, a posebno i najviše volim gledati Korneliju i njenu emisiju Vrtlarica. Uz nju sam zapravo odrasla, dok je moja mama gledala mnogo godina prije nego što je YouTube bio dio naše svakodnevnice. Nakon kiše vrt je dobio onu posebnu ljetnu svježinu. Paradajz lijepo napreduje jer u kola nam je ponovo stigla za salatu, a cvijeće kao da je preko noći procvjetalo još više. Mislim da je baš to jedna od stvari koje najviše volim kod vrtlarenja. Vrt nikada nije isti. Svaka sedmica donese nešto novo. Neki cvijet procvjeta, nešto sazri za branje, a uvijek se pronađe i poneki posao koji čeka. Salata je stigla direktno iz vrta, vlasac, rukola i jedan paradajz. To su mi nekako uvijek najdraži obroci, jednostavni, domaći.
Večer smo proveli u društvu naših dragih komšija. Djevojke su bile zauzete crtanjem, mi razgovorom, a vrijeme je prošlo mnogo brže nego što smo planirali. Ja se boju. Ali rastu troškovi života. I tu. Sindikate, pa nisam to odličnog radnika. Imam prihvati sad godišnji njih. 18 ili... Čo praviš? Malo će nam beniti, pa mu sad će nam udovločku. Kako one lijepo crtaju. Tek kada su svi otišli kućama, Armin je stigao pogledati moj novi vlog koji je izašao ranije tog dana. Dok je on pripremao roštilj, nije stigao pogledati video pa je to sačuvao za mirni dio večeri. Novo jutro donijelo je mnogo ljepše vrijeme. Poslije kiše sve je izgledalo još zelenije. Uz kafu smo se zasladili domaćim hurmašicama i komadom rođendanske torte. Ako vas zanimaju recepti, ostavila sam ih u opisu prethodnog videa. Prije nego što nastavim sa drugim poslovima, uvijek prođem kroz vrt. Ovog puta uklanjam ocvale cvjetove sa ruža. To je mali posao koji puno znači jer tako postičemo novu cvatnju. Dok je Armin zalijevao paradajz, meni se činilo da su hortenzije za samo jedan dan dobile još ljepšu boju. Možda i umišljam. Vidiš kako je ovdje baš spaljeno od jakog sunca. Trebamo one lukove kupiti.
Za obrok sam odlučila napraviti pitu od tikvica. Tikvice su iz našeg vrta od prošle godine i još uvijek ih imamo u zamrzivaču. Pripremila sam i svježu izvorsku vodu. Uvijek volim kad kod kuće imamo punu teglu hladne vode sa obližnjeg izvora.
Nakon pečenja pitu sam prelila mješavinom vode, ulja i kajmaka i ostavila nekoliko minuta da lijepo umekša. I za kraj još jedan obilazak vrta. Čini mi se da nikada ne mogu proći pored hortenzija, a da ih ne snimim još jednom. Možda zato što me uvijek podsjete koliko je za lijepe stvari potrebno samo malo vremena, strpljenja i ljubavi. Hvala vam što ste i danas bili sa nama. Vidimo se u narednom videu.